Krenete li s kontinenta prema jugu, Ogulin ne možete zaobići. Do njega će vas s velikom sigurnošću, većom i od navigacije GPS-a, dovesti Klek, planina s rubama siva Velike Kapele u čijoj se kotlini smjestio Ogulin. Ovaj grad drugi je po veličini u Karlovačkoj županiji. Ima oko 15.000 stanovnika. Svi su oni pomalo zaljubljeni u svoj grad, kako i ne bi kad ga krase brojne prednosti. Tako bar tvrde njegovi stanovnici. Ogulin je prekrasan grad, blizu svih većih gradova, najljepše za živjeti u stvari. Nije velika sredina, ima dosta dobrih ljudi, puno djece kao što vidite i fantastično, jedno oaza mira. Što je ono što vi u Ogulinu volite? Pa volim sve u Ogulinu, nema stvari koje ne volim. Volim od Đule, od Kule, od centra grada, od periferije, od svega. Jezera imamo dva, imamo najljepši grad na svijetu praktički. Ogulin je jako lijepi grad i stalno ima puno stvari za djecu. Iz centra Ogulina na koju god stranu odete imate puno prirode. Imate jezera, imate Klek. Tako da možete s biciklom puno obići Ogulina i betonskog dijela, ali i prirode. Tako da mogu reći da vikendom smo više u prirodi, a preko tjedna smo po gradu, tako to ide. Inače, kako Ogulinci žive, čime se bave? Najčešće je to nekakva drvna industrija, sitno prerađivačka industrija, poljoprivreda, poznati ogulinski kupus ili zelje i poljoprivreda. To je najraširenije, s tim se to je glavna djelatnost. Što Ogulinci kažu za sebe? Su oni Ličani ili su Gorani? Ne, vrlo grešna cijela priča. Dakle, ja sam rođen u Gorskom Kotaru. Onda su se promijenile županije, dakle više nismo bili Primorsko-goranska, sad smo Karlovačka županija koja nije, više negdje pozicionirana tako da mi Gorski Kotar počinje 5 km odavde u Hreljinu, Lika počinje 10 km odavde u Josipdolu, do Banije nismo ni došli, tako da smo nigdje praktično, ali eto, malo nas je, ali smo dobro raspoređeni. Jezik je također specifičan, govorite kajkavski, ali posebnu vrstu kajkavski. Čujte, takvo okruženje i mjesto gdje se nalazimo, naravno da uvjetuje neko miješanje jezika. Tako da vi imate situaciju recimo u Josipdolu i između Josipdola i Oštarija ima jedan cijeli segment ljudi koji čak štokavski gore i čakavski, tako da na vrlo malom prostoru ćete naći vrlo različite tipove jezika kojima se govori i ovi dijalekti koji se koristi. Recimo ja kad vam kažem ražljal sam se po natli, to nam je po domaći, a vi vjerojatno niste skužili o čemu se radi. Dakle, ražljal sam se ili ti ga upal sam, a ponatli je na podu ili tako dalje. Tako da imamo jedan svoj način izražavanja, ali dobro, kad dođete vrlo brzo to uđe unutra. Atmosfera na svakom koraku odiše bogatom prošlošću. Njegov simbol, frankopanska kula, svjedoči o utemeljenju grada prije 500 godina. Tada je knez Bernardin Frankopan dao sagraditi Ogulinski kaštel kao jedno u nizu utvrda za obranu od turskih osvajanja. Negdje početkom 16. stoljeća, 1500. godine se prvi puta spominje grad Ogulin. To je ono vrijeme turskih provala, kad u Hrvatsku prodiru Turci i negdje u vrijeme Krbavske bitke, krajem 15. stoljeća se napušta Modruš. Jedan stari frankopanski grad, jedan od većih gradova u srednjem vijeku u Hrvatskoj. I sad, da bi spriječio dalje prodor Turaka, Bernardin Frankopan, osnivač grada, ovdje gradi utvrdu. Sama utvrda je imala prirodnu obranu, jer je okružena kanjonom rijeke Dobre sa 3 strane. To je granica vojne krajine. I tu kasnije Hrvatski ulaze sastav Krabuške monarhije, tu dolazi vojska. I Ogulin je jedna od sjedište tadašnjih pukovnija. Tako da se uzme jedna od granica obrane Hrvatske i Europe u to vrijeme. Sama utvrda je među bolje sačuvanima. U to vrijeme, unutra se muzeje i tako da je to u uporabi. Zavičajni muzej unutar kaštela čuva i ujedinjuje sve bogatstvo ogulinskoga kraja. Uz brojne zbirke poput arheološke, etnografske i umjetničke, ovdje se nalazi i jedinstvena alpinistička zbirka. Klek je naime koljevka hrvatskog alpinizma i planinarstva. Sa svojih 1182 metra nadmorske visine on nije najviša planina u Hrvatskoj, no očito je bio najpogodnija za penjanje. Johannes Frischhauf, profesor matematike iz Graca, oduševljen ljepotom Kleka, potaknuo je osnivanje Hrvatskog planinarskog društva 1874. godine. U spomen na početak organiziranog planinarstva, slika Kleka nalazi se u znaku Hrvatskog planinarskog saveza. Od malih nogu
Roditelji su me uključili u planinarsko društvo, ja to volio, iz Gorskog kotara sam rodom, a kod nas planine, šume, sve ostalo, to sam zavolio. Roditelji su me vukli, neki put sam ih plakao od muke, ali onda drugu nedjelju sam opet išao, a onda sam se oženio u Ogulinu, ispod čarobnog kleka i šta ćete onda? I sad ste Ogulinac ili Goranin? Ja sam uvijek Goranin, šta mogu, žena je Ogulinka, ali se kaže odakle je žena, odante si i ti. Ako je suditi prema jednoj od legendi ovoga kraja, gospodin Pavešić na svojim se planinarskim pohodima zasigurno napio vode s izvora podnog kleka. Legenda kaže da će mladić koji to učini oženiti Ogulinku, a djevojka koja se napije vode s tog izvora ostaće vječno mlada. Čudesna priroda ovoga kraja svojim ljepotama nadahnula je tvorce legendi. Najviše ih je vezano uz klek koji dominira cijelom okolicom. Svojim tajnovitim izgledom oduvijek je budio zanimanje, poštovanje i divljenje. Samo planina Klek ima oblik velikog diva, velikog čovjeka koji spava. Legenda se veže za davna vremena, dok su na zemlji živjeli divovi i bogovi i oni su međusobno zaratovali jer su bogovi zadržavali svu hranu i piće samo za sebe. Divovi su im se suprotstavili, među njima je bio i div Klek koji je zaratovao protiv boga Volosa, a bog Volos je imao moć da čarobnim mačem skameni sve što poželi. Na mjestu gdje je danas planina Klek, njih dvojicu se borili, div Klek je pao, a bog Volos ga je skamenio. No prije nego što ga je on skamenio, div Klek se zakleo da će se jednog dana probuditi i osvetiti se. Uz tu legendu vežemo često i legendu o klečkim vješticama, koja kaže da se za olujnih noći, točno u ponoć, na vrhu Kleka skupljaju vještice i velenjaci iz cijeloga svijeta i rade zabavu želeći tako probuditi diva Kleka. Osim planine, Ogulin je poznat i po vodama. Rijeka Dobra nezaobilazna je točka na karti svakog ribiča. Rijetko kojega će pustiti praznih ruku. Dobra je pogodna i za rafting, a njezina snaga pokreće i 2 mlina vodenice koji su i danas u funkciji. Umorna od svih tih aktivnosti ponire u središtu Ogulina. Đulin ponor zajedno sa Špiljom Medvjedicom čini jedan od najdužih speleoloških objekata u Hrvatskoj, dug 15,5 km. Ponor se proteže duž cijeloga grada, a za njega je također vezana jedna od poznatih ogulinskih legendi. Legenda za Đulin ponor vezana je za 16. stoljeće, kada je u gradu Ogulinu živjela djevojka koja se zvala Zulejka, neki su je zvali Đula, neki Đulejka, i ona je poticala iz plemičke ogulinske obitelji. Tada je bio običaj da otac oženi, da svoju kćer za starijeg plemića, a i u to vrijeme u Ogulin je došao mladi krajiški vojnik, Milan Jurajić, i njih dvoje su se odmah zaljubili. On je otišao ratovati, braniti Frankopansku utvrdu i kod Tounja u borbi protiv Turaka je poginuo, i kad je Đula to čula, s onog balkončića iza mene se bacila u ponor i po njoj ponor dobio ime. Ukoliko pogledate stijenu, liticu Đulinog ponora, vidjet ćete obris muškoga lika, za koji se vjeruje da je to obris Milana koji gleda u ponor gdje je njegova draga. Ivana Brlić-Mažuranić, naša najpoznatija autorica bajki, rođena je baš ovdje, na izvoru svih ovih priča. Ne čudi stoga što je iz djetinjstva ponijela, a kasnije svima nama u pričama iz davnine darovala svijet čarobnih vodenih i šumskih patuljaka, vila i vilenjaka. Bajkovitost Ogulina u lipnju se slavi festivalom bajke. Okosnica festivala je da se dočara svijet bajke, odnosno krajolik Ogulina i da se potakne inspiracija u posjetitelju kroz mnogobrojne radionice, predstave i događanja, da posjetitelj kad dođe da može vidjeti likove iz bajke, iz zbirke bajke priče iz davnine, i da se osjeti ona inspiracija koju je i sama Ivana doživjela i navela u svojoj autobiografiji kada je stvarala priče iz davnine. Bilo bi dobro kada bi ta bajkovitost potrajala cijele godine. Nažalost, priča o Ogulinu danas nije tako bajkovita kao Ivanina.
Unatoč brojnim prednostima i pogodnostima za razvoj poljoprivrede, stočarstva, drvne industrije, razvoja turizma nema. Grad je 20 godina nakon Domovinskog rata tek uspio umiti lice svojega središta. Autocesta je došla i prošla, a zamah koji je trebala donijeti izostao je. Gospodarska situacija u gradu Ogulinu nije sjajna. Nije to specifikum grada Ogulina, nego to je specifikum cijele Hrvatske i šire zajednice. Izuzetno velika sredstva su uložena u poduzetničku zonu kao preduvjet za nove investicije. Činjenica je da smo imali određeni broj predugovora. Naš plan je bio uz i realizaciju predugovora s kojima smo investitorima da se uposli negdje 300 ljudi u poduzetničkoj zoni i ja mislim da bi tada onda i riješili problem nezaposlenosti na području grada Ogulina. U poduzetničkoj zoni na 250.000 četvornih metara samo su 2 tvrtke. Nove poduzetničke inicijative gotovo da i nema. Prazni su i prostori bivše tvornice namještaja, mlina Slobode, ventilatora, Sintala. Dugogodišnji novinar, nesmiljeni kroničar i kritičar ogulinske svakodnevice Nebojša Magdić priča nam o svojoj ljubavi prema gradu i životu kojim Ogulin živi danas. Što mi znači Ogulin? Ja kad sam studirao u Zagrebu, ja jednu jedinu nedjelju nisam bio u Zagrebu. Petak ujutro već nervoza jer ja moram putovati doma. Oko Draganića se iz vlaka vidi Klek i ja u panici je ono, ja već dečko 18-19 godina, nisam balavander, ali ja se čekam, Klek se vidi, hvala Bogu, vedro je. Mislim, mi smo Ogulinci strašno vezani za grad. Vraćaju li se danas mladi u Ogulin kao što ste se vi vraćali? Pa, nemaju se gdje vratiti. Nemaju se zaista gdje vratiti jer jednostavno ništa ne radi. Rade te državne firme, tamo HEP, željeznica i tako dalje. Ovo drugo sve je jadno, nikako i ljudi nemaju gdje. Imamo ljudi mladih koji predaju na poznatim sveučilištima širom svijeta, u Europi, u Americi, znanstvenike, Ogulince koji bi su tamo negdje od 35 do 40 godina koji bi se vratili kad bi imali gdje raditi, ali on nema gdje raditi, jednostavno nemamo. Najveća očekivanja vežu se uz turizam. Na tom su području učinjeni pomaci, ali još nedovoljni da Ogulin pretvore u, kako se to turističkim jezikom kaže, destinaciju. Hrvatski olimpijski centar Bjelolasica doslovno preživljava. Nesretna priča o njemu mogla bi se pričati u nastavcima. Rješenje za sve nazire se u projektu razvoja kulturnog turizma koji bi povezao sve što Ogulin nudi. Smatrali smo u biti da je kulturni turizam taj koji može trajati tijekom cijele godine i da sve kulturno-povijesne i prirodne vrednote možemo valorizirati kroz taj vid turizma. Svoj potencijal mnogi su Ogulinci ostvarili izvan domovine. Brojne su raseljene obitelji pronašle novi dom u prekooceanskim zemljama. Lokalna radio postaja pokrenula je emisiju Glas iz dijaspore, želeći tako približiti zavičaj svima koji ga rijetko posjećuju, ali nose u srcu. Glas iz dijaspore. Želim da pozdravim sve koji upravo slušaju Radio Ogulin emisiju Glas dijaspore. Ogulin je do dan danas ostao moj najmiliji grad. Njima je ovo bila izvrsna prilika da podijele s nama iskustva odlaska u dijasporu i patnje za domovinom. Tako da u 4 godine napravili smo preko 70 emisija, 70 sugovornika u koje su svi sugovornici iskazivali žaljenje i patnju za domovinom. Bilo je i suza, dakle emocije su znale proraditi. Tako da, eto, u 4 godine napravili smo odličan posao. O tome svjedoče i neke nagrade koje smo dobili od Hrvatske udruge radija i novina koje su tu emisiju proglasile najboljom emisijom u 2010. godini. Uglavnom, puno suza ima i mi ovdje, radijski novinari, počesto slušatelji dobiju s druge strane dojam da smo onako čvrste stijene, međutim, s vremena na vrijeme i kad bi bila kamera ovdje, televizija, vidjeli bi naše suze i maramice, jer spoznamo koliko smo u stvari sretni što živimo u domovini sa svojim ljudima, kad čujemo sve te priče izvana, koliko njima to sve nedostaje i koliko pate za domovinom. Ogulin su za svoj dom izabrali Vera i Hans Sobek. Ona je rođena Slavonka iz Županje, a on Njemac iz Berlina.
U Berlinu su se upoznali, zaljubili i ondje proživjeli 30 sretnih godina. Sada ih čini sretnima njihov veliki vrt u predgrađu Ogulina. Kažu da ni sami ne znaju koliko je u njemu biljnih vrsta. Za vrt su već dobili brojne nagrade, a njima je ističu najveća nagrada to što mogu živjeti u ovako lijepom okružju. Čime je vas Ogulin opčinio? Kad smo mi došli, ovdje taj zeleno okolo, imamo Klek gore, imamo jezero i mir. Ja sam iz Berlina, to je velik grad, tamo non stop ima buka. Kad sam došao ovamo preko noć, možete otvoriti prozor, mir, tišina, ujutro počne slavo i malo kasne druge. To mene bilo zanimljivo. Baš kao gradska djeca, najbolje. I onda sam, kako moja žena već rekla, ja ću ovdje živjeti kad sam ja penzioner i kako mi kaže, umirovljenik. Bilo mi je ugodno, jako sam rado živjela u Berlinu i onda smo dolazili na godišnji odmor ovdje u Ogulin jer se moja sestra udala u Ogulin, tako da se mom mužu jako svidjela ta okolica, naravno i ljudi. I onda smo jednostavno odlučili, jednoga dana kad dođemo u penziju, bilo bi najbolje da dođemo ovdje čisto radi prirode, ne treba nam radno mjesto, treba nam blizina bolnice, blizina Zagreba i tako. I odlučili smo se ovdje napraviti kuću. Takav smo mi narod. Uvijek nam netko drugi mora otvoriti oči za ljepote i prednosti koje sami ne vidimo. A kada ih i vidimo, kakve koristi. Mladi odlaze za poslom, a Ogulin dobiva nove stanovnike. Vikendaško naselje na jezeru Sabljaci u posljednjih 10 godina ima sve više stalnih stanovnika. I to je bila ulica Vikendica. Međutim, ljepota i sve to jezera, svega ipak puno ljudi dolazi živjeti ovdje. Proširuju se vikendice, kuće. Puno ljudi živi sad ovdje. Kako je živjeti ovdje? Pa nema ljepše. Pa idete da je to raj na zemlji. Ja sad živim zadnjih 11 godina tu sa suprugom, jer inače sam iz Zagreba. A inače sam prisutan tu od 75. godine. I sad zadnjih 11 godina u mirovini i koristim ovo blagodat naš. Mir, tišina i bijeg od ljetne žege. Čovjeku i ne treba puno više. Možda još samo nešto za marendu. Nadaleko poznato ogulinsko zelje, krumpir i sir othranili su mnoge generacije, a često se na stolu znala naći i masnica. Ogulinska masnica, to je stvarno standardno jelo i naše bake su pravile od namirnica koje su imale kod kuće. Znači jaja, brašno, mlijeko i luk. U brašno se stavi jaja, sol, dignuti kvasac, dolijevamo mlijeka po potrebi, tijesto tučemo dok se počne odvajati od stjenke posude. Ostavimo tijesto da se diže, a u međuvremenu na masnoći propirjamo luk. Kada se luk ohladi, dodamo žutanj, možemo peći žutanjaka, a od bjelanjaka napravimo snijeg. Pomiješamo, možemo luk i bjelanjke sve zajedno pomiješati i tijesto razvaljamo, a po razvaljenom tijestu rasporedimo ovu smjesu. Zaralamo i stavimo peći na 150 stupnjeva, 45 minuta u pećnici. Nekada se u masnicu stavljao skorup, kako ga Ogulinci zovu, odnosno kajmak s kravljeg mlijeka. Taj sastojak netragom nestao iz recepta za masnicu, jer prava je rijetkost naći kravu na ogulinskim livadama. Mnogi će reći da tako mora biti, jer se vremena mijenjaju. Jedino Klek i Ogulin pod njim ostaju isti. Oguline, Oguline, da ti nije Kleka. Oguline, Oguline.